Moje ime je Momir Futo i ja sam osnivač Bifarda, prvog hrvatskog startupa koji se bavi uzgojem crne vojničke muhe, proizvodnjom korisnih kukaca za potrebne organske poljoprivrede. Ja sam Maja, vlasnica sam obrta Organika Vita, bavimo se ekološkom poljoprivredom i preradom. Ja sam Ivana Račić-Drniković i profesorica sam na Prehrambeno-tehnološkom fakultetu, a ujedno sam i osnivačica Radis Design Startupa. Naš tim se sastoji od 7 znanstvenica. Misija našeg startupa je zapravo zamijeniti organska toksična otapala koji su sve prisutni u industriji sa novim alternativnim biootapalima koji bi bili ekološki prihvatljivi. Bok, mi smo Samonikla, ja sam Maja. Ja sam Katarina. I bavimo se održivim cvjećarstvom. Održivo cvjećarstvo znači da ne koristimo cvjećarsku spužvu, ne koristimo plastično cvijeće, koristimo isključivo lokalno proizvedeno cvijeće. I sezonski dostupno cvijeće, dakle samo koristimo cvijeće i bilje koje je trenutno u sezoni koje možemo u našem okolišu vidjeti i nabrati i nabaviti. Ja sam Dora Mahađek, suosnivačica startupa DigiSight. DigiSight se bavi primjenom umjetne inteligencije u području medicine.